U Umagu su ovih dana sve snage usmjerene na pripremu još jednog izdanja poznate utrke 100 milja Istre, koja od ove godine nosi novi naziv Istria 100 by UTMB. Tisuće sportaša, profesionalaca i rekreativaca, kao i ljubitelja sporta, ovog će vikenda doživjeti pravu sportsku bombu u najpozitivnijem smislu. Utrka je ove godine postala dio UTMB platforme Trail Utrka, koja okuplja impresivan broj priznatih trail utrka u svijetu i trkačima omogućava odlazak u finale na utrku na Mont Blancu. Pa se tako i naša najpoznatija hrvatska trail utrka, 100 milja Istre, sada nalazi u društvu elitnih svjetskih utrka. A tomu svjedoči i veliki broj trkača iz cijelog svijeta koji se trenutno nalaze u Umagu. Ovisno o dužini staze, trkači kreću iz Labina, Mošćeničke Drage, Buzeta, Motovuna i Grožnjana do cilja u Umagu. Utrka je u stvari koncipirana da se može natjecati bilo tko, bilo kakve fizičke spreme. Imamo utrke u 168 km, 128 km, 67, 40 pa i 20. I zaista svako ko se osjeća i malo spremni može se okušati u trail trčanju u Istri. I ove godine imamo 1100 natjecatelja, 47 država, sa 5 kontinenata, zaista smo presretni da ih imamo ovdje. Sam stato qui nel 2018. Roberto je iz Italije i prvo je utrku odradio 2018. Plavu stazu od Lovrana do Umaga, dugu 128 km. Ove godine podigao ljestvicu i otrčat će najdužu rutu, čak 168 km od Labina do Umaga. Zašto ova utrka? Ova utrka prije svega zato što je to najveća hrvatska utrka i zato što je ovo, mogu reći, moj domaći teren. Ja živim u Rijeci, ali jako puno vremena provodim u Istri i treniram na toj stazi, tako da mi je jako dobro poznata, imam velika očekivanja. Zašto trčanje? Volim jednostavno trčati, to je to, nema tu puno pitanja. Kad sam se prestao baviti skijanjem, to je bio samo nastavak jednog puta. I što se tiče nekakvog uživanja, da, neizmjerno uživanje u trčanju, to je ono, jedan način života. Tijekom naredna 4 dana, Umag će postati centar sportskih zbivanja. Mislim da je dobrobit i korist globalna, znači za Republiku Hrvatsku, znači za Istarsku županiju i naravno za grad Umag kao grada jednog od domaćina, odnosno pokrovitelja. I spoj turizma i sporta je uvijek najsretniji i ovo je upravo taj način gdje praktički produžujemo, odnosno zaključujemo sezonu sa sportom na jedan najsretniji način. Svake godine se podiže kvaliteta i kvantiteta, što čini samu utrku interesantnijom, a time i naravno razvoj turizma upravo leži na kvaliteti same utrke i naravno da grad Umag je ponosan domaćin. Osim utrke, Umag je domaćin i sajma sporta, inače jedinog sajma takvog tipa u regiji, koji ove godine ugošćuje 15 izlagača s raznim novitetima u segmentu outdoor sportske opreme i preparata.